Dječja kuća ovog je vikenda ugostila festival izvedbenih umjetnosti za djecu Plesni zbirkus. Riječ je o jedinoj manifestaciji u regiji čije sadržaje biraju i kreiraju djeca. Današnje jutro obilježio je Brlog, interaktivna plesna predstava koja jednostavno poziva na uživanje. Plesmali smo i bilo mi je divno. Da li se sad osjećaš onako sretno, opušteno? Hoćeš doma otići sretna? Da. Zajedno smo smislili Brlog kao izvedbu koja je ujedno, kažem, i koncert i predstava koja poziva i djecu i odrasle da se na raznovrsne načine kreću, ali sa jednom vrlo suptilnom porukom i idejom da se bave sa svojim tijelom i da se osjećaju dobro u njemu. Svoju sreću na licima nisu mogli sakriti ni roditelji koji su se pridružili svojim klincima u ovom naizgled neobičnom, ali svakako zanimljivom plesu. Pa bilo je baš lijepo opušteno, onako ugodno nedjeljno jutro, malo neobično i baš lijepo. Generalno ovdje u dječjoj kući je baš fantastično, tako da treba pratiti programa i dolaziti. Uslijedila je radionica ozelenjavanja dječje kuće na kojoj su se oni najmanji upoznavali sa različitim kućnim biljkama i naučili osnovne brige za kućno bilje, istovremeno oplemenjujući prostor za igru dječje kuće. Danas jedan zadatak je da će svatko od djece sebi izraditi, odnosno ukrasiti jednu terakota posudu, izdizajnirati je kako želi i unutra posaditi jednu od biljaka koje danas imamo ponuđene. Drugi dio zadatka se odnosi na ozelenjavanje zapravo dječje kuće. U dječjoj kući svašta imamo, ali biljke još nemamo i zapravo je bio cilj da ostavimo nešto zeleno iza sebe. Sve biljke koje su za današnju radionicu bile odabrane svojevrsni su pročišćivači prostora. Tako da je zapravo zadatak i da iz literature koju ovdje imamo pronađemo i istražimo o kojim se biljkama radi, tako da si svatko to može zapisati, imati tu informaciju i naučiti nešto više o načinu na koji će brinuti za tu biljčicu da još dugo poživi u njihovim domovima. Osim doprinosa o zelenjavanju dječje kuće, svaki je polaznik radionice i svoje kući ponio jednog zelenog prijatelja koji je sjajan pročišćivač zraka te ujedno znanje kako se dalje brinuti o njemu.